Dobro došli u novi video. Danas vas vodim u jedno zaboravljeno, ali nevjerovatno pitomno mjesto, selo Homatlije, smješteno u opštini Konjic na jugozapadu Bosne i Hercegovine. Iako danas nema stanovnika, Homatlije kriju bogatu historiju i sjećanje na vrijeme kada su bile živahno naselje. Smješteno je iznad sela Čelina i Studenčice. Ovo selo dugo je bilo vezano za lokalnu zajednicu, a ja ću vam ispričati priču o njegovoj prošlosti, slavi, tradiciji i svakodnevnom životu ljudi koji su ga nastanjivali. Evo na samom ulazu u selo Homatlije imate ovdje staro groblje. Baš se vidi po ovim kamenim nadgrobnim spomenicima da je staro. Selo Homatlije nije bilo prepoznatljivo samo po svojoj geografskoj lokaciji, već i po tome što je tokom svoje historije bilo značajno za okolna naselja. Od grada Konjica selo je udaljeno 48 km. Ljudi koji su živjeli u ovom selu uglavnom su se bavili poljoprivredom i stočarstvom. Ratarstvo je bilo najvažnija grana privrede. Stanovnici su obrađivali zemlju, a stočarstvo je bilo tu kako bi podržalo život sela. Bilo je tu i obrtničkih zanata, kao što su izrada alata, obuće i drugih potrepština za svakodnevni život. Iako danas selo nema svoje stanovnike, u prošlim vremenima bila su poznata po svojoj samoodrživosti i jednostavnom načinu života. U mnogim pričama starijih ljudi Homatlije se spominju kao selo koje je bilo puno života i koje je uvijek imalo bogatstvo svojih običaja i tradicije. Iako ne postoji konkretni pisani izvor koji objašnjava tačno porijeklo imena, vjeruje se da je naziv nastao od starog imena koje je bilo povezano sa načinom života i nekim lokalnim karakteristikama. U mnogim selima ime često održava specifičnost regije, poput imena po rijekama, prirodnim pojavama ili čak nekim starim plemenskim imenima. Šta sam primijetio na ovom kompletnom kraju, baš ima izvora pitke vode i puno oraha sam vidio. Nigdje u Bosni i Hercegovini više nisam vidio oraha zasađenih kao u ovom kraju. Evo pogledajte kakva je gradnja ovih štala bila. Baš su bili precizni majstori. Za Homatlije najvjerovatniji izvor imena mogao bi biti iz samog jezika naroda koji su naseljavali ovo područje, možda je povezano sa starim riječima za dom ili nastanjeni prostor, simbolizirajući njihov život u skladnom životu sa prirodom. I evo ovdje imate isto ovih kuća koje su se srušile. Evo još jedan orah.
prošlim vremenima život u selu se bazirao na porodičnim domaćinstvima koja su bila snažno povezana, a radilo se zajednički kako bi se obezbijedila hrana, alat i odjeća za svakog člana porodice. Također, zbog svoje blizine drugim selima, Homatlije su imale važnu ulogu u trgovini, jer su ljudi iz susjednih sela dolazili na pijace i trgove u potrazi za poljoprivrednim proizvodima i zanatskim dobrima. Danas su Homatlije selo bez stalnih stanovnika. Napustili su ga tokom posljednjih nekoliko decenija zbog migracije prema većim gradovima i teškoća sa životom u planinskim područjima. I evo pogledajte, ovo je sve ostavljeno da se sruši. Možda ima i medo ovdje, i to me ne bi iznenadilo. Ovo vam isto djeluje sam u kući, u mene je sam u selu. Trenutno sam sam u selu. Pa pogledajte kako to sve izgleda. Evo ova se kuća isto srušila. Ovo je bila štala. Tu ima još jedna kuća tamo pored. Evo voda. Žalosno. Ne znam šta drugo da kažem. Žao mi ovih stvari ovako. Ovo je sve u Švicarskoj, u Austriji, zaštićeno kod nas. Sve propada. Znači, za neki 20 godina neće se znati ni ko smo bili ni šta smo. Evo pogledajte gore kakve su to rafe bile u zidu. A majstori su bili strašni. Kakve ivice su imali, kako su ovo gradili. Evo ovdje imate na ovoj kući. Mihalj Jure. 1922. godine je napravljena kuća. I pogledajte kakav je zid. Napuštanje sela, uključujući teške uslove života, nedostatak infrastrukture i potragu za boljim prilikama u većim naseljima. Mnogi su otišli tražeći bolje obrazovanje za svoju djecu i bolje uslove za život, dok su ostali i tražili posao u industrijskim centrima poput Konjica ili Sarajeva. I evo jedne kuće od koje su samo zidine ostale. Ovdje ima čitav red kuća koje su se srušile i da li su porušene, ne znam, u ratu. Uglavnom mislim da nisu, mislim da i ovo vrijeme srušilo ove pojedini. Ali ispred svake kuće ima izvor. Evo pogledajte ovdje. Malo me strah tamo ući da ne propadne.
Ova migracija karakteristična je za mnoga planinska sela u Bosni i Hercegovini i dovela je do gotovo potpunog napuštanja sela kao što su i Homatlije. Selo Homatlije leži iznad sela Ćelina i Studenčica, što daje ovom području dodatnu historijsku vrijednost. Geografski, ovo selo se smjestilo na povišenoj lokaciji, pružajući spektakularan pogled na okolne planine koje okružuju ovo područje i koje su bile izvor života, ali izvor izolacije. Zimi je bilo izuzetno teško preživjeti zbog snježnih padavina, što je dodatno doprinijelo smanjenju broja stanovnika. Jedna od zanimljivosti koja se vezuje za Homatlije je specifična tradicija u gradnji kuća. Zbog planinskog terena kuće su bile građene od kamena, što im je omogućilo da opstanu kroz različite vremenske uvjete, dok je drvo bilo korišteno za krovove i unutrašnje prostore. Stanovnici sela Homatlije crkvenom uređenju pripadaju župi Solakova Kula. Zvonik u selu Homatlije izgrađen je i blagoslovljen 1936. godine. Zvono je za nekadašnje stanovnike ovih krajeva bilo od posebnog značaja. Redovno bi se zvonilo ujutro, u podne i navečer, kada je bilo vrijeme molitve. 21.6.2025. godine, nakon blagoslova, ponovo je zazvonilo zvono na Homatlijama i odjekivalo je kanjonom Volujaka tako da se čulo i na Doščici, ali i sa druge strane Volujaka u Donjoj Vasti. Važno je reći da je već nekoliko kuća obnovljeno i da se često dolazi na Homatlije. Iako danas nema stalnih stanovnika, Homatlije ostaju u srcu svakog onog koji je ikada posjetio ovo mirno i pitomno selo. Ostale su kao svjedoci jednog prošlog vremena gdje su ljudi živjeli jednostavno, ali u bliskoj harmoniji sa prirodom. I to je priča o Homatlijama, nestalom selu čiji tragovi danas žive u pričama starih ljudi i uspomenama koje nikada neće biti zaboravljene. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 128 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 126 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 95 stanovnika. I prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo samo 4 stanovnika. Video sam snimao u februaru 2026. godine i u selu ne živi niko. Ako vam se svidjela ova priča o zaboravljenom selu, ne zaboravite da zapratite moj kanal Amel Beširević Bih, lajkajte video i komentarišite. Također podijelite video sa prijateljima i obitelji koji vole ovakve priče. Hvala što ste bili sa mnom i do sljedeće priče. Pozdravljam vas.
I ovo su vam već sela od prozora. Znači jedno vam gore spuštanje prema Ramskom jezeru iz Gornjeg Vakufa kad prelazite. Tamo onaj vrh što vam se vidi u daljini, to vam je planina Raduša.